Ako imate loše računalo, laptop i ne možete igrati stare i nove igre, e pa ja imam rješenje za vas. Ne samo da pokrenete igricu, već da ju igrate na najboljim postavkama. Predstavljam vam Boosteroid, najbolju cloud gaming platformu. Da vam pojasnim. Potrebno je da napravite račun. Kako biste mogli igrati, morat ćete uzeti pretplatu. Jednokratna pretplata vas košta 9,89 eura. Ili uzmete Ultimate koja košta 4,16 eura mjesečno, ali to je za cijelu godinu pretplata. Boosteroid posjeduje veliku količinu besplatnih igri, ali igre koje se plaćaju morate ih posjedovati ili ih kupiti. Ukoliko imate igre na Steamu, Originu, Epic Launcheru ili nekoj drugoj platformi, sve što je potrebno jeste da se logirate i pokrenete igru. Također sve to možete pokrenuti na svom mobitelu ili tabletu, samo je potrebno da imate Bluetooth joystick. Šnitri moji, potrebno je imati dobar internet i igre koje pokrećete na Boosteroidu su instalirane, što znači uzmeš pretplatu i u istoj sekundi krećeš sa igranjem. Brutalno je tako? Imaš dolje u opisu link i brzo klikni na link koji te vodi na Boosteroid stranicu i vidimo se tamo. Pozdrav šnitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igra u Brawl Stars i danas ćemo raditi mapu u Brawl Starsu. Prvi put, još nikad nisam bio u map makeru, to će nikad nisam pokušao nešto graditi, tako će biti jako zanimljivo. Vi brzo zašnitate like jer imam izazov za vas da u roku 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Pa idemo vidjeti ko to može. 3, 2, 1. Ko uspije nek napiše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Uglavnom šnitri moji, sutra u 16:00 je live stream Among Us sa youtuberima, bit će humanitarni live. Također od prodaja samih majica koje su nam napravljene od nas 10, koliko će nas igre tu biti taj Among Us. I uglavnom ko kupi doniro je i to je to, imat ćete dolje u opciju samog videa link. A sad šnitri moji idemo u video. Ok šnitri moji, evo nas u samom videu. Znači danas kao što ste mogli vidjeti KC će raditi mapu u Brawl Starsu. Nemam nikakvu ideju, tako da krenimo odmah sa time. Točnije ideja mi je, imam više ideja, ali vidit ću šta ćemo napraviti. Ne znam da li bude to Brawl Ball mapa ili da bude solo showdown. Još sam tu onako u nedomici, ali mislim da ću sa Brawl Ball mapom krenuti, zato što to će biti malo jednostavnije realno za nas. Tako da šnitri moji, ne znam koji bi mogao biti sunčani ovaj, ajmo staviti ovaj tu dio i nazvat ćemo mapu KC, razumijete me? Tako da ćemo pokrenuti Brawl Ball mapu. Ja ne znam kak se sve to gradi, ne znam zašto se mi tu sponamo. Aha, ovo su respawnovi. Dobre, ja to mogu sad micati, ja ne mogu micati te respawnove, ne znam da, dobro, uglavnom nije ni bitno. Morat ćemo složiti da sve što gradim da se i tamo gradi. Kao što vidite možete place mod mirror vertical, znači da se gore kao što, uglavnom kužite, vi znate bolje od mene radite ovo, ja nemam pojma. Ali uglavnom koja bi ovo mapa mogla biti? Ja bi volio da bude neka jako zanimljiva. To će da bude KC mapa. Svi vi znate ko je KC bio u Fortniteu, znači najjači Fortnite na Balkanu igrač, mislim davno prije, razumiješ me, tad sam bio najjači, jedan od najjačih sam bio, a sad sam jedan od najslabijih jer ga ne igram već godinama. Ali uglavnom, ova mapa Brawl Ball mora biti nekakva puna labirintova, mora biti puna svega, mora biti namijenjena za Dynamika, tako da se može, razumijete me, KCat sve u Brawl Starsu. Znači napravit ćemo zid, ovako moram klikat, znači ovaj zid ne možemo, ok, ovaj ćemo zid remove. Ovdje mora, tu, dobro je, tako, to KC, tako ćemo mi sagraditi, razumiješ, tu ćeš ovo i onda ćeš ovo spojiti, razumijete, napravili smo mapu, još ćemo morati jednom kliknuti, razumiješ me, i mi smo napravili 2 zida, točnije 4 zida smo napravili, ja sam baš ponosan na sebe, razumijete me, nadam se da ste i vi ponosni na mene. I ovo ćemo sve ispuniti sa travom, ajde de, puni se travom čovječe, čekaj, puni travom čovječe, op. Dobro, op, jel mogu ovo tu, ne mogu, aha da tu je lopta, tu stoji lopta. E sad je to već nešto, e sad šta bismo tu mogli još napraviti, tu bi ja mogao neke, i sad ćemo iz druge strane staviti kaktus. A morat ćemo isto removati ovaj zid. Za sad šnitri moji, ova mapa izgleda da ti bože sačuvaj, ali nema veze, krećemo mi polako, razumiješ. Imamo 3 komada, fora izgleda, ali za sad ajde ostavit ćemo ovu sredinu tako, idemo riješiti de, ajde sve da bude u travi, ispunit ćemo cijelu mapu šnitri moji sa travom. E, pa sad kad smo to napravili, napravilo nam se s druge strane. E, ovako će šniteri moji izgledat. Tako da, kad se sponamo, neko ko ima Piper ili nekog brawlera koji je na velikom range-u, točnije long range-u, da odmah automatski ne snajpaj. To će biti jako zanimljivo. Au, ništa, morat ćemo maknuti kaktuse. Onda ćemo ovako, maknut ćemo kaktuse, postavit ćemo svu ogradu ovdje. Ja sam se izgubio malo. Im dobro. Dobro, imamo to. E sad možemo vidjeti sa travom. Da ćemo postaviti koliko možemo trave. Tako da ispunimo to. Ja mislim, nadam se da ćemo uspjeti ispuniti. Dobro. A zašto nas ovo zeza? Ovako ćemo, šniteri moji. Ovako nek izgleda i ovo mi brutalno izgleda. Ovo baš lijepo izgleda. Ovo će biti kao neki skrivača probu bolu. Ali, šta ćemo mi napraviti? Pa nije to to, nije to to. Morat ćemo postaviti ovako, ne, preblizu. Znači, preblizu. Čekaj, ovako ćemo. Uzet ćemo bačve i postavit ćemo bačve doslovno. Ovako ćemo bačve ćemo postaviti ovdje. Znači, to nam se odmah miroralo. Znači, to je odmah lagano riješeno. E sad, još nam tu mnogo toga fali. Meni fali tu neke dekoracije, nečeg fali. Ovo je baš brutalno mi se sviđa mapa. Pišite mi da li se i vama sviđa. I postavit ćemo, točno znam šta ćemo. Šta bi bilo dobro da jednu kutiju postavimo ovako? A možda da i ovako niže stavimo kutiju. Ne vrijediš ti tri moji, ovo je preteško. Ja ne kužim. A da stavimo ovdje jednu kutiju. Tako? Ne. Ajmo ovako da mi se ne miro rad, nego da mi ne jedna ovdje, jedna ovdje. Ne, neće, znači ne dopušta. Opa. E, ovako ćemo, stavit ćemo jednu kutiju ovdje, jednu kutiju ovako, jednu kutiju ovdje, jednu kutiju ovdje. Ni to ne dopušta, pa kaj sam ja napravio? Znači, baš sam dobro napravio to, ali čekaj, ajmo ovako, zapravo, šta ćemo napraviti šniteri moji, dobio sam ja bolju ideju. Znači, ovo ćemo zatvorit, znači ovo zatvaramo skroz, znači ovo se skroz zatvara i otvaramo ovaj tu blok, dobro. Dobro, ovdje blok otvaram, a ne znam zašto mi se nije tamo otvorilo. Dobro, i sad ćemo travu postaviti ovdje, tu smo slučajno maknuli. Tako, jel to sad simetrično nije, to trebamo znači maknuti i ovu tu travu i ovdje, ovdje, to je to, ja mislim da je to to. Da, to je to, znači uglavnom imamo sad ovo otvoreno šniteri moji i šta još moramo postaviti, moramo postaviti ovdje isto, ok, i evo ga šniteri moji, ali čekaj, ona tamo izgleda ravnija, ova naša nije. I sad šniteri moji, nitko, ali nitko ne može doći do lopte jer lopta nam je tu u sredini i moraju svi ići okolo. Ili moraju imati neki jump da bi mogli skočiti do lopte i da bi mogli biti prvi na njoj. A uglavnom šta ćemo ovdje napraviti? Tako da niko ne zabije gol odmah. Kako ne mogu? E tako. Znači to je to. Znači ovdje ćemo direkt tako da niko ne može odmah zabiti gol. I postavit ćemo kosti. Ja mislim da ovdje možemo postaviti. Tako da se ne možeš isto micat odmah do zida. Nego će biti ovako kosti šniteri moji. I ja mislim da bi ovo bilo to za ovu Brawl Ball mapu. Meni se iskreno sviđa. I za prvi puta kako sam gradio, ja mislim da bi trebala biti ovo ok. I mislim da ovo je jako teška mapa. Spremit ću ju šniteri moji. I vjerovatno ako ćete htjeti u nekom od možda nekih live-ova da probamo ovo igrat zajedno jedni protiv drugih. I ovo bi bilo cool mapa. Pišite mi neka vaša mišljenja šta bi tu trebalo nadograditi na ovoj mapi. Ali ja sam ovdje ciljao da se igra sa troverima i sa tankovima. Znači ovo je baš trover tank nešto, nemam pojma, uglavnom neka trover tank mapa. Brutalna je, po mom mišljenju, kažem ovo je moje mišljenje, a vi meni napišite svoje mišljenje dole u komentaru šniteri moji. Uzet ću u obzir vaše ideje koje ćete imati, pokušat ću u nekom od narednih videa napraviti neku mapu na vašim idejama. Uglavnom šniteri moji, to bi bilo to od samog videa, ja se nadam da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki pozdrav!